Globalne političke napetosti rastu, dolar pada, cijene 7 američkih tehnoloških dionica lete u nebo, zlato je na povijesnim razinama, cijene plemenitih metala divljaju, a Trump podržava stablecoin, kriptovalutu koja to zapravo nije. Kako preživjeti godinu pred nama i sačuvati ono što imate, pogledajte u drugoj strani HTV-a. Puno je trgovaca maglom koji vam nude samo jednu stranu priče, a žele vaš novac. Možda vam je promaklo, ali najuspješnija industrija u zadnjih 5 godina nisu bile tehnološke firme, nego bankarski sektor. Neto prihod 1,2 bilijuna dolara. No, dolar već godinu dana kontinuirano pada u odnosu na euro. Ako ste imali ušteđevinu u krivoj valuti, izgubili ste 12%. Pad dolara podiže cijene nafte i gura zlato na povijesne razine. Jeste li bar tu profitirali? Američki dug dostigao je 38.000 milijardi dolara, ali zbog agresivnih fiskalnih poticaja i ekspanzije i dalje raste. Novca je sve više, a on vrijedi sve manje. A cijene dionica radi toga bujaju i Wall Street je zadovoljan. Ako prepreka štampanju dolara budu federalne rezerve, naći će nove kanale prodaje i nove kupce državnih vrijednosnih papira. Jedna od njih je i stablecoin. Digitalni dolar radi kojeg ne spavaju centralni bankari cijelog svijeta. A kako ćete se vi zaštititi od tuđe kontrole i upravljanja vašim novcem, analizira gospodin Vladimir Potočki. Gospodine Potočki, dobrodošli. Hvala na pozivu. Evo, vi ste 20 godina bili u klasičnom bankarstvu. Sada ste u investicijskom zlatu. Bili ste, dakle, s jedne i s druge strane. Da ste sad u poziciji bankara bili tvrdili da je ovo sve skupa, pa ovo histerija koja nema smisla. Pa ima smisla, samo ne za sve podjednako. Ako gledamo iz perspektive sustava, ima logike. Ukoliko uključimo liberalnu ili fleksibilnu monetarnu politiku jeftinog novca, cijene imovine rastu, Wall Street trlja ruke. Ali ne znači da ono što je dobro za sustav da je dobro i za pojedinca. Pa onda iz perspektive pojedinca ili štediša, građanina običnih, to znači gubitak vrijednosti novca. Pa tako, kao bankar rekao bih da sustav funkcionira, a kao netko ko se bavi danas zlatom i očuvanjem vrijednosti kapitala, rekao bih da funkcionira na štetu onih koji vjeruju u fiat novac, odnosno u keš. Dakle, sustav je racionalan, ali je nepravedan za štediše. Dobro, Trumpu će trebati puno jeftinog novca i za poticanje gospodarstva i za ono što oni zovu affordable housing. Dakle, njemu treba puno jeftinog novca kako bi uspio održati, dakle, prosječnu vrijednost kredita, da budu na relativno niskim razinama, a s druge strane imat ćemo devalvaciju dolara. Primjetljivo je to već godinu dana. Pa rekao bih da se povijest ponavlja. On ne radi ništa drugo u odnosu na ono što je obećao. Još u predizbornoj kampanji on i njegova administracija smatrali su da je razlog deindustrializacije američkog gospodarstva jak dolar. Njegovi opovrtnjaci s druge strane smatraju da je kriv nemali javni dug. Međutim, jeftin novac daje mogućnost, znači, rasta imovine, jeftinih kredita, kupnju stanova i potiče gospodarstvo. Ne samo to, nego ekonomija postaje konkurentnija. Drugim riječima, smanjuje se vanjski deficit, odnosno trgovinski deficit. Ne samo to, nego smanjuje se i sam dug ukoliko devalviramo novac. Međutim, ništa nije besplatno. To znači da taj dug netko treba platiti, a plaćaju štediše u dolarima i oni koji primaju plaću u dolarima. Podsjetio bih na jednu važnu stvar. Postoje 4 osnovna načina na koje države dolaze do novca. Prodajom državne imovine, što nije baš popularno, zaduživanjem. Isto tako, iako je to normalan proces, uvijek se proziva po kojoj kamatnoj stopi, je li ona fiksna ili je promjenjiva, koji je rizični rating države. Zatim, povećanjem poreza ili uvođenjem novih poreza dovodimo u pitanje izbore. I četvrto, inflacija. Inflacija je zapravo porez koji se ne
izglasava u Saboru ili u parlamentu. I vjerujte, to nije teorija, to vam je provjerena praksa. I to je zapravo porez na sve koji niko ne može izbjeći. Tako, otprilike. Možemo li onda uskoro očekivati nekakav monetarni udar slično onom kojeg je napravio, 71. Nixon ili nakon toga u Plaza Concord 85. Dakle, pad i devalvacija vrijednosti dolara, a s obzirom da dolar kao rezervu imaju gotovo sve države svijeta, zapravo da američki dug plaćamo svi mi. Pa nije začuditi se što zapravo kroz dugi niz godina Amerikanci zbog primarne valute, odnosno glavne svjetske valute, a to je američki dolar, nisu izvozili dobra usluge, nego su izvozili dug. Ajmo podsjetiti gledatelje što zapravo ste mislili pod Nixonom i pod Plaza Akordom. Nixon je zapravo 1971. godine ukinuo zlatni standard. Bio je fiksni paritet između dolara i zlata, 35 dolara za jednu uncu zlata, i vanjskim trgovinskim partnerima, to je prije svega zapadne zemlje Europe, Japan i Australija, rekli od danas nadalje zlatni standard više ne vrijedi, to je naša odluka, a vaš problem. Nakon toga što uslijedilo? Money supply, odnosno tiskanje novaca. Što se tiče Plaza Accorda, mjesto radnje New York, istoimeni hotel, 1985. godina, u trenutku kada je Amerika imala jak dolar, ali i deficit trgovine, ili vas to podsjeća možda na nešto? Da. Dogovorno su došli do toga da zapravo bili su znači SAD, Velika Britanija, Njemačka, Francuska, Japan i dogovorno išli oslabiti dolar kako bi deficit trgovinski Amerike bio manji. Međutim, problem se time nije riješio, on se samo preselio. Gdje? U Japan. Japan je zbog fleksibilne monetarne politike doživio nekretninski i burzovni boom i to ga je koštalo 2 desetljeća znači oporavka. Plaza Accord zapravo nam govori da je valuta politički instrument. Dobro, ali taj Plaza Accord, to je svi kažu džentlmenski sporazum. Mislim, mene u mnogome podsjeća u tom trenutku bio je veliki pritisak Sjedinjenih država, jednako kao što danas imamo otprilike pritisak Trumpa. Ili ćete to prihvatiti ili slijede posljedice, tako da to je neka romantizirana priča da su se oni sastali pa su se međusobno dogovorili. Bio je veliki pritisak Amerike. Da, pritisak Johnom. Dakle, dobro, imamo sad kontinuirano već više od godinu dana ekspanziju monetarne politike Sjedinjenih država, njima treba puno novaca, cijena dolara pada. I sad, gdje u tu cijelu priču ulazi stablecoin? Dakle, ajmo probati prvo pojasniti gledateljima. Što je to, zašto je on praktičan, jeftin, čemu služi, komu je u interesu da jedna ta digitalni dolar postane masovno sredstvo plaćanja? Sami ste rekli, stablecoin ili stabilna kovanica u direktnom prijevodu zapravo nije ništa nego digitalni dolar, ali koji je izdan od strane financijskih privatnih kompanija. U pozadini stablecoina zapravo stoje dolar, trezorski zapisi američki i bondovi, odnosno američke obveznice. On je zaista dobar put efikasnog, jeftinog i brzog plaćanja, pogotovo u globalnim razmjenama. Međutim, što stoji u pozadini? U pozadini zapravo stoji želja da se potakne kupnja američkog duga, znači obveznica, baš u trenutku kad je na snazi proces dedolarizacije, odnosno gdje velike zemlje poput Kine, Indije i drugih zemalja izlaze iz dolara i kupuju zlato. Kupuju zlato. Upravo su to centralne banke prve prepoznale. I zlato u tom smislu prestaje biti priča špekulacije nego monetarne strategije. Da, s druge strane, naravno, možda da gledateljima pojasnimo ovako. Dakle, svaki izdatnik, to jesu zaista privatni izdatnici stablecoina koji, da bi on bio stabilan, moraju imati kao kolateral nekakav američki vrijednosni papir nominiran u dolarima. Dakle, Trump je zapravo mimo federalnih rezervi našao nove kupce američkog duga. Pa nije nikakva tajna da
on nije u ljubavi sa Pavelom, odnosno direktorom Feda. U više navrata ga je htio smijeniti zato što Središnja banka Amerike igra igru između jeftinog dolara ili slabijeg dolara, a naravno i inflacije. Što je novac jeftiniji, on potiče više inflaciju. Sad, igra između te dvije strane nije toliko jednostavna. Svako gura na svoje. Kad govorimo o valutama, onda je zapravo ideja i postulat, jedna od najvažnijih stvari kod izdavanja valuta je jednakost. E sad, kod stablecoina dolazimo u situaciju gdje $1 vrijedi više ili manje ili je bolji ili lošiji od $2. Jednakosti ne postoji. A onda na tržištu dolazi do kaosa. To prije svega želi spriječiti centralna banka jer je ona ta koja primarno izdaje novac. Međutim, i Europa ima svoju, hajmo reći, inačicu, odnosno uvodi se postupno digitalni euro. Još se ne uvodi, ali cijela procedura je pripremljena. Je li, za razliku od stablecoina, digitalni euro barem poželjniji? Za razliku od stablecoina, digitalni euro izdaje Europska centralna banka. Samim time rizik izdavatelja je daleko manji. Kad govorimo o stablecoinama, onda govorimo o institucijama koje imaju neke veće, neke manje nadzore i revizije onoga što su izdali i da li iza njih stoji ono što smo rekli, druga financijska imovina. Glavni razlog zašto Europska centralna banka želi izdati digitalni euro je strateška sigurnost monetarne politike Europske unije, eurosustavu. Dobro. Već danas u platnom prometu, prije svega bezgotovinskom platnom prometu, postoje transakcije koje idu putem Vize, putem prije American Expressa, danas Mastercarda, Maestro, PayPala, Google Paya, Apple Paya, a mahom su sve to kompanije u stranom vlasništvu, da ne kažem u američkom vlasništvu. Pa sad nije baš zgodno da u ovom periodu strateških, geopolitičkih namudrivanja i velik dio financijskog sustava Europske unije je pod kontrolom stranih kompanija. Točnije Amerike. Točnije Amerike. E sada, ono što može biti diskutabilno, obzirom da je riječ o nadzoru i kontroli, dokle seže ta granica kontrole sprječavanja pranja novca, ali i do financijske slobode korisnika digitalnog eura. Dobro, ali znači li onda digitalni euro za pojedinca, ne govorimo sad o državama, da je on sigurno utočište svima onima koji hoće izaći iz dolara? Pa ne mora značiti. Vidjet ćemo kako će dolar proći i koliko će devalvirati u odnosu na euro. Za sada, u zadnjih par mjeseci, dolar je devalvirao 12% u odnosu na druge valute, što se vidi i u razlici kad govorimo u porastu cijene zlata u ovoj godini, u prošloj godini u odnosu na 2024. godinu. Ono što jedino treba obratiti pozornost, znači ne govorimo o tome da se ukida keš, znači gotovina, ali dokle seže granica privatnosti pojedinaca koji budu koristili digitalni euro. Da ne bi bilo da me neko sprječava u nekom plaćanju zato što misli da je to tako dobro, a nije mi objasnio zašto. Da, mnogi koji se boje digitalnog eura onda stalno navode da je to možda pod izgovorom da se suzbija terorizam ili da bi se vas osobno zaštitilo od nekakvog kibernetičkog napada možda, pa će vam malo ograničiti mogućnosti plaćanja ili vas spriječiti do dostupa do vlastitih sredstava. Ja vjerujem da će to učiniti isključivo za vaše dobro i valjda više vjerujete sustavu nego samom sebi. Dobro, ali to je onda zadiranje u moju privatnu imovinu kroz digitalne kanale. Točno. Mislim da još taj dio nisu do kraja definirali, mislim da na tome i rade. Dakle, ako imam valutne rizike, a vidljivo je da ih imam, ako imam rast cijena dionica koje su zasnovane na velikoj količini dolara i bujaju cijene u nebo, svi se boje balona, šta napraviti ljudima, kako disperzirati taj rizik? Upravo ste načeli važan segment svakog portfelja, a to je diverzifikacija.
Hrvati vole jako sport, među inim sportovima najviše gravitiraju u nogometu i u njemu smo jako uspješni i dobri, pa onda ću pokušati napraviti jednu paralelu i usporedbu između portfelja i nogometa. Ako u portfelju, tako i u nogometu, imamo različite pozicije, imamo vratara, imamo obranu, imamo vezu, imamo napadača, onda bih rekao da je zlato u razini našeg Joška Gvardiola, koji je jedan od najboljih ili najbolji igrač u obrani, znači u timu. Tu ulogu ima zlato. Kad govorim općenito o klasama imovine, onda bih rekao da ne postoji konkurencija između klasama imovine. Kao što u momčadi nema konkurencije između igrača, tako isto i u klasama imovine. Svatko ima neku svoju ulogu. Na svakom pojedincu, ulagaču, građaninu, štediši, je da sam odluči kako će se strukturirati portfelj, uzimajući u obzir osnovne 3 kategorije. Spremnost na rizik, očekivanja i vremenski horizont. Dobro, ali sad gledamo, ljudi su dosta povodljivi. Stalno gledaju u svim vijestima. Raste cijena zlata do povijesnih razina, raste cijena srebra do nikad viđenih razina. I onda naravno od uha do uha idu ti komentari i ljudi kažu: Isuse, pa trebali smo ulagati u zlato, trebali smo ulagati u srebro, jer ono ne ovisi ni o kakvim središnjim bankama, niko mi ne može zabraniti njegovo raspolaganje. Nije li investicijski nepromišljeno kupovati zlato kad mu je tržišna cijena sada na vrhuncu, nikad ranije viđena? Kad gledamo posljednje 3 godine, kad god bi me neko pitao da li na konferenciji, da li od klijenata, da li u medijima, uvijek je zlato bilo na nekim vrhuncima. Tako je i danas. Danas smo svjedoci da je zlato jučer probilo granicu, i to psihološku granicu od $5.000 po unci. Goldman Sachs, Bank of America najavljivali su takve prognoze negdje do polovice ove godine, 2026. godine, no eto, to se dogodilo već u drugoj polovici siječnja. Prognoze za 2026. godinu već su sada na nekih $5.400 do $5.600 po unci. Ono što bih htio naglasiti, da zlato kao takvo nikad, niti mu je to uloga, treba zamijeniti poduzetništvo, gospodarstvo, inovativnost, inovacije. Ono služi kao fiksna komponenta u portfelju da bi zaštitila portfelj u nestabilnim vremenima, da bi zaštitili kapital od njegove devalvacije. Kroz povijest pokazalo se da je to jednostavno tako. Dakle, bolje se kladiti na zlato nego protiv zlata. Često se mislilo da je zlato relikt prošlosti. Međutim, sad se vidjelo da je zlato zapravo garancija stabilnosti u budućnosti. Dobro, ali ljudi nisu radi toga počeli gledati zlato. Ljudima su zaiskrile oči kad su vidjeli rekordan rast cijena zlata, plemenitih kovina, 20, 40, 60% u godinu dana. Dok vi s druge strane cijelo vrijeme naglašavate ovu drugu svrhu, dakle vi kažete da zapravo ne treba gledati na zlato kao na priliku za brzu i laku zaradu, nego da je to krivi razlog za kupovinu. Pa gledajte, ono što se događa sad sa zlatom da kroz godinu raste 37, 50% ili od početka godine 15%, to je samo reakcija na ono što se događa oko nas. Krenuli smo sa korona krizom, pandemijom, pa inflacijom, pa ratom u Ukrajini, pa Palestina i Izrael, pa predsjednički izbori. 2024. godina je bila godina što se tiče izbora, ne samo predsjedničkih u Rusiji i u Americi, nego i parlamentarnih, pa sve do carinskih ratova. Zapravo, kad bi pisali knjigu o zlatu i stvarali ideju o idealnim vremenima što će utjecati na potražnju zlata, onda bi opisivali zadnjih 5 godina, a vrlo vjerojatno idućih 3-4, jer problemi se ne rješavaju, oni se samo gomilaju. Kada gledamo perspektivu idućih 6 do 12 mjeseci, zapravo ne vidimo da će se nešto od toga riješiti, samo molimo Boga da ne dođe neki novi problem. Drugim riječima, građani, štediše zapravo lako izračunaju da im kamatna stopa u banci ili prinos na trezorske zapise ili obveznice ne mogu amortizirati dovoljno gubitak vrijednosti novca. Zato su, da ne kažem, primorani, prisiljeni kupovati zlato da bi na taj način zaštitili svoj kapital koji su mukom stekli.
Dobro, ali s druge strane i gledaju ono što rade centralne banke, jer kad god pogledamo nekakve vijesti, onda vidimo kineska centralna banka, ova centralna banka, svi kupuju rezerve zlata. Pa niko nije kupio stablecoin od njih, niti vjerojatno će uzeti digitalni euro. Oni su zapravo prepoznali među prvima da sustav koji je danas ne samo u Americi nego u Europi je održiv jedino kroz devalvaciju valuta. I upravo je to razlog zašto kupuju zlato, da bi spasili vrijednost kapitala kojeg imaju. Jedan od razloga je zapravo očuvanje, a ne brza i laka zarada. Dakle, možemo li zaključiti da za one koji su željni te velike, brze i lake zarade, da bi možda bilo bolje ulagati u kripto ili u dionice Magnificent Seven? Kad govorimo o drugim klasama, rekao sam, u portfelju postoji prostora i za dionice, i za nekretnine, i za kriptovalutu. Kriptovalutu, među njima i Bitcoin, povijesno gledajući napravio je najveći iskorak od cijene od kad je izdan u 7. mjesecu 2010. godine pa do danas. Međutim, relativno je to rizična imovina koja u jednom danu, mislim da je bio onaj Black Tuesday, znači crni utorak, kada mu je vrijednost pala u jednom danu za 50%. Što se tiče dionica, uvijek uspoređujemo i spominjemo tržište kapitala Sjedinjenih Američkih Država, S&P 500, međutim ima i nekih drugih dionica, da sad ne spominjem imena, i u Hrvatskoj koje su vrijedne spomena, no međutim trebamo biti oprezni iz razloga što se na jedan dio dionica evaluacija bazira na temelju budućih očekivanja, a ne na fundamentima. To sad postaje špekulativno i opasno, obzirom da kad stavljamo u omjer cijenu u odnosu na prinos ili zaradu, ide od 30, 50, 100 pa i preko 150 puta. Dobro, što bi poručili onima koji su sad ponukani onim što su vidjeli od svojih YouTube gurua, da je velika navala na srebro koje je raslo čak i puno brže nego zlato i sad, naravno, kažu pa idemo i mi trgovati u srebru. Je li uopće postoji tradicija u Hrvatskoj, prodaje li neko investicijsko srebro, trguje li se s njim ili jednostavno to nije uobičajeno u Hrvata? Istina je ta da srebro kao i zlato spada u kategoriju plemenitih metala, no međutim na srebro se plaća porez na dodanu vrijednost. Aha. Prije 1,5 dana omjer cijene zlata i srebra bio je 1:90 i nešto. Drugim riječima, 1 kila zlata bila je 90 i nešto kila srebra, dok je danas to negdje na razini 1:50. Da, mnogi su prigrlili ulaganje u srebro, vjerojatno nisu ni pogriješili, ali taj dio trenutno se rade na dva načina. Ili putem ETF-a, znači vrijednosnih papira koji su vezani za srebro, ili fizičko srebro koje se čuva u bescarinskim zonama gdje se ne treba platiti PDV, porez, iz razloga što na kraju krajeva nije baš jednostavno ako vam neko dođe i kupi vrijednost srebra za 2 kile zlata, što je 100 kila zlata, gdje ćete to pohraniti i ko će to čuvati. Dobro, znači za sada bez poreza i uobičajeno ima puno trgovaca i kupaca i prodavatelja, ostaje jedino investicijsko zlato. Investicijsko zlato i za sve one koje žele srebro da pače kroz ovaj drugi vid, obzirom da je to plemeniti metal koji se na široko troši i koristi u elektroindustriji, prije svega u baterijama. I solarima. Solarima i tako dalje. I tu naravno prednjače Kinezi, tako da vidjet ćemo šta će nam naredni period donijeti. Evo, gospodine Potočki, puno vam hvala na ovome razgovoru, demistificiranju ovih svih monetarnih i investicijskih trendova i još jednom hvala na dolasku. Hvala vama. Eto, ne vjerujte samozvanim financijskim guruima i hipster analitičarima po društvenim mrežama. Nema mjesta panici i histeriji. Jeste li možda primijetili da je cijena zlata u zadnjih godinu dana u dolarima narasla 24% više nego cijena zlata u eurima? A zlato je isto. Kome onda trgovci manje vjeruju? I čiji obruč oko vaše imovine se više steže? Zato pametno i polako preslagujte svoj novac. Poštovani gledatelji, hvala na pažnji i doviđenja.